Tri toksičke navike koje ti uništavaju biznis i moraš ih hitno promijeniti. Ovo je nešto što sam ja radio na početku, a voleo bih da mi je neko rekao kako to da promijenim. Prvo, prije spavanja nikada nisam napisao šta je moj glavni fokus sljedeći dan. Pa tako sam došao na posao i počeo raditi ono što je bilo najbliže na dohvat ruke. Druga greška je da nisam imao prioritetne postavljene ciljeve i konkretne planove za tjedan, za mjesec, za kvartal i za godinu dana. I to samo tri glavne ciljeve. Imao sam puno ciljeva i na kraju nisam postigao ni jedan 100%. I treća toksička navika koju sam imao, previše sam popio kave na raznim sastancima i radio sa ljudima koji nikada nisu donosili meda. Puno su zujili, a meda nisu donosili. I ja sam htio svima pomagati, a nekima nema pomoći. Ako želiš raditi na sebi i svom biznisu, priključi se na besplatni FitFin izazov. U linku ga imaš tamo ispod videa. Ajde, čao.